Prema odluci o komunalnom redu koju je prihvatilo i Gradsko vijeće grada Osijeka, uvode se novosti po pitanju skupljanja i odvoza mješovito komunalnog otpada u našem gradu. Naime, velike posude za ovu vrstu otpada bit će maknute s javnih površina, te će u dogovoru s predstavnicima stanara biti smještene unutar zgrada. Na ovaj način u tim će posudama završavati samo smeće stanara zgrade, a ujedno će grad izgledati ljepše jer će uklanjanjem posuda s javnih površina biti i manje vandalizma. Cilj je i doprinijeti smanjenju količine otpada koji završava u zelenim posudama za dodatnih 30%, jer direktiva Europske unije nalaže da do 2020. trenutačne količine moraju biti smanjene za 50%. Građani su dužni pridržavati se ovog noviteta, a na to će ih u početku samo podsjećati komunalni redari. Onim neposlušnima nakon određenog vremena ispisivat će se i kazne koje se kreću od 400 do 4000 kuna. Kao što je i obećano, čim su vremenske prilike dopustile, započeli su radovi na proširenju prometnice koja izlazi s vijenca Ivana Meštrovića na ulicu Kneza Trpimira. Naime, zbog velikih gužvi koje se događaju na tom križanju za vrijeme takozvanih špica zbog automobila koji skreću lijevo, a čiji izlazak dodatno kompliciraju biciklistički i pješački prijelaz, iz gradske četvrti Tvrđa gradonačelnika i gradsku upravu zamolili su da se nešto poduzme. Sada će dobiti dodatnu prometnu traku koja će omogućiti nesmetano skretanje desno. Radovi su vrijedni 240 tisuća kuna, a financiraju se iz gradskog proračuna, a ne prioriteta gradske četvrti. Gradonačelnik Ivan Vrkić obišao je radove te istaknuo kako je ovo pokazatelj da se kroz razgovor i kvalitetnu suradnju uvijek može pronaći i kvalitetno rješenje problema. Drugi forum kulturnog i obiteljskog turizma pod nazivom Slavonija, Baranja, Srijem okupio je stručnjake iz područja turizma, marketinga i organizacije iz područja cijele Hrvatske i inozemstva. Primjeri dobre prakse su Špancir Fest koji već 17 godina puni ulice Varaždina turistima koji odlično pune gradsku blagajnu. Slična priča predstavljena je iz Pule, a riječ je o Istra in Spiritu organiziranom obilasku turističkih, povijesnih, kulturnih i gastronomskih mikrolokacija najvećeg hrvatskog poluotoka. Baranja će se predstaviti enološkom ponudom te kao primjer promocije putem društvenih mreža i bogatim gastronomskim nasljeđem ovog podneblja. Kao zaključak navedene su inovacije koje su ključ kvalitetnog promoviranja među sve zahtjevnijim turistima. Prehrambeno-tehnološki kadar u Hrvatskoj ima dobru perspektivu. U to bi se kroz svoj budući profesionalni rad trebalo uvjeriti novih 125 stručnjaka iz prehrambeno-tehnoloških područja koliko je danas promovirano u Osijeku. Osječki prehrambeno-tehnološki fakultet upisuje svake godine 140 studenata. Interes je međutim puno veći, no kako je fakultet prostorno ograničen, povećanje kvota moći će se očekivati te kada se kroz koju godinu izgradi nova zgrada prehrambeno-tehnološkog fakulteta u okviru sveučilišnog kampusa. Inače, kadrovi s diplomom PTF-a najčešće se zapošljavaju u prehrambenoj industriji, ali i kemijskoj te u znanosti, obrazovanju, inspekcijama i državnim službama. Prvim susretom osmine finala Kupa Hrvatske završila je zimska natjecateljska stanka za malonogometaša Osijek Elma. Tijekom pauze znatno promijenjena momča trenera Marina Smoje u osječkoj dvorani Zrinjevac ugostila drugoligaški sastav Mejaša te pobjedom 5-2 stekla 3 pogotka prednosti pred uzvrat u Splitu. Dva su pogotka za domaće postigli Dakić i Jamičić, a jedan Pandurević. Bila je to dobra uvertira pred večerašnje otvaranje drugog dijela prvoligaškog prvenstva u kojem su osječki hakleri ponovno domaćini splitskom sastavu. Riječ je o Split Tomiju, jednom od najvećih favorita za naslov, jer u toj je momčadi nekolicina hrvatskih reprezentativaca uz dva Brazilca. Susret Osječana i Splićana počinje u 20 sati. Vikend će početi djelomice sunčanim i malo svježijim vremenom. Mjestimice će biti slabe kiše, no bit će rijetka, a očekuje se ponajprije tijekom jutra i prije podneva, dok će sredinom dana i popodne biti većinom suho. U unutrašnjosti zemlje moguća je mjestimična jutarnja magla. Na kopnu će početkom dana biti slabog do umjerenog vjetra sjevernih u nastavku dana južnih smjerova. Jutarnje temperature zraka na kopnu će se kretati između 1 i 5 Celzijevih stupnjeva, a najviše dnevne temperature bit će od 5 do 10 Celzijevih stupnjeva u kopnenim predjelima.